Svrha postojanja civilnog društva jest promicanje demokracije i participativnosti, zaštita prava manjina i onih najslabijih, jačanje pozitivnih ljudskih vrijednosti, promicanje različitih građanskih inicijativa te razvoj filantropije i volonterstva. To su društveno korisni i plemeniti ciljevi koji se na tržištu ne nude kao neke usluge, ostvarujući pritom dobit svojim vlasnicima, nego aktivnosti i kampanje koje jačaju društvenu koheziju i obogaćuju javni prostor i javnu debatu oko gorućih društvenih problema. Stella je jedna od članica udruge za pomoć žrtvama obiteljskog nasilja. Ovu sigurnu kuću izgradile su uz pomoć volonterki i bespovratnih sredstava Europske unije, te putem donacija građanki i građana. Samo je nekoliko osoba zaposleno. Danas je u Hrvatskoj najviše sportskih udruga, pa kulturnih, gospodarskih, tehničkih i socijalnih, zatim zdravstvenih, humanitarnih, ekoloških, dok je udruga za zaštitu djece, mladih i obitelji najmanje. Stoga je gradnja ove kuće bila nužna. Stella je jedna od članica rock sastava Žene ženama, koje nastupaju u sklopu inicijative za osnaživanje žena. Svoje aktivnosti financiraju putem donacija građana, a ponekad projektno. Projektno financiranje je jedan od načina na koji vlada potiče provedbu javnih politika i stimulira ekonomiju, financira različite inicijative, inovacije i istraživanja, te mnoge druge aktivnosti, poput subvencija u gospodarstvu. Projekt Sigurne kuće kojeg je Stella vodila izgrađen je bespovratnim sredstvima. Za razliku od kredita, to su sredstva koja se ne moraju vraćati. Borba protiv korupcije, nasilja u obitelji, prava i dobrobit djece ili osoba s invaliditetom, sloboda govora, zaštita okoliša, nezavisna kultura i sport, senzibilizacija javnosti o manjinskim skupinama u velikoj su mjeri rezultat djelovanja organizacija civilnog društva i aktivnih građana. Udruge i građanske inicijative važni su elementi civilnog društva, bez kojih je kvalitetna demokracija nemoguća. Budi aktivna, budi aktivan, budi dio organiziranog civilnog društva.